Poštovana povjerenice, poštovane kolegice i kolege, zbilja mi je jako drago da danas ovdje razgovaramo i raspravljamo o biciklističkoj strategiji Europske unije, jer je biciklizam sve popularniji na našem kontinentu i to je apsolutno jako, jako dobro, jer znamo koje su sve prednosti biciklizma, odnosno korištenja bicikla. Međutim, želim ovdje naglasiti veliki problem kojeg trebamo riješiti ukoliko želimo razvijati i poticati vožnju biciklom. To je, naravno, biciklistička infrastruktura. Prvenstveno tu mislim na biciklističke staze, jer znamo da bicikliraju i stari i mladi. I to je, naravno, dobro. Međutim, nažalost, ima previše nesreća u kojima stradavaju biciklisti. Zato, poštovana povjerenice Simpson, pozivam vas da važnu ulogu u strategiji ima izgradnja biciklističkih staza, posebice u turističkim mjestima poput moje Istre i Hrvatske. Na taj način dignut ćemo sigurnost, a samim time i broj ljudi koji će biciklirati. Hvala.